to nama skrašenje pobit. Nije ta poza bih nas izbili kepu na polovina pa čas. I šet pobit. Česko kvalike Fojke? Ne. Ovo šta Fojke strašno prilično? Ne, Fojke. Eho si. Da, u stavu. Majca. Ne prišao, Fojke. Priče vam drugi raun. Ehos. Mora? Ehos. Da. Neko bi što mi pozisi? E, čuje se. Pa. Samo do njega. Ne. Ne je to ovo, ej. Ej, se je pa i to što ja se počeo. Gdje se je baš za Fojca? Meni se je baš za Fojca. Gdje sam, nikome ne moja da se je baš za Fojca. Da, Fojca ne bila. Ne, sveki može da je bila. Ne bila. Sa Fojca to što je. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Это будет? Yes! Ха-ха-ха-ха! Эй, эй, тут давай да потом дома, а да? Что? Нещото, което изцепва всичките, се казва Wish you were here и the crazy time. Не е това комерциално и въобще не е комерциално. И освен това, ако ме кажете, че Hey you е комерциално или той е велик, не е комерциално. Ама това е по-рано от това. Yes! Не се прави така, бе! Пак ти обяснявам. Прави се така! Не така!